Petrović napada Aleksića u prvoj krivini i prelazi na prvo mjesto. Bili Vasiljevića napada i prešao je na treće mjesto. Petrović agresivno na prvo mjesto, Bili se probio na drugo mjesto. Na trećem mjestu je Aleksić. Stoparić napada Vasiljevića. Nakon ove trke neka se pripreme vozači, prva kvalifikaciona grupa klase 3, Puzić Emir, Marinković Dragoslav Bili, Đurkanović Rado, Stoparić Milan, Smudi, Pejić Mladen i Stojić Nikola. Petrović i dalje na prvom mjestu, Bili sa malim zaostatkom na drugoj poziciji. Aleksić je treći. Borba za četvrto mjesto između Vasiljevića i Stoparića. Stoparić je prešao na četvrto mjesto koje ujedno vodi u polufinale.
Petrović kao prvi. Vili je drugoplasirani. Na trećem mjestu je trenutno Aleksić. Četvrti Stoparić. Još jednom tu su. Prva startna Puzić Emir, druga Marinković Dragoslav Bili, treća Đurkanović Rado, četvrta Stoparić Milan, peta Studi, pet Slaveni Nikola. Stojić prelazi na šesto mjesto. Vili napada. Borba dva punta za prvo mjesto. Treći je Rado Đurkanović sa svojom borom. Četvrti Stoparić sa Tigrom. Bili prolazi na prvo mjesto, Puzić ima problem, okretanje na stazi, ali nastavlja trku. U međuvremenu Stoparić se probio na drugo mjesto. Budi je na trećem mjestu. Bili je prvi, Stoparić drugi, Smudi na trećem mjestu, Stojić se probio na četvrtom mjestu. Puzić je trenutno peti. Peć šesti, dok je Đurkanović morao odustati. Thank you.
neka se pripreme. Iduća kvalifikaciona trka je klasa 2, druga grupa, a nastupaju Smudi, Ferizović, Azudin, Stevanović, Aleksandar Štotka, Stevanović Milan, Gajić Zoran i Žarkić Milan. U posljednji krug Bili ulazi kao prvi, za njega je Stoparić, Smudi je na trećem mjestu, Stoji četvrti, Uzić peti. Sa malim zaostatkom na šestom mjestu je Pejić, dok je Đurkanović odustao. Bili kao prvi ulazi u ciljnu ravninu i kao prvo plasirani ide u polufinale. Drugi je Stoparić. Na trećem mjestu je se probio Pejić i četvrti je Smudi. Smudi je i dalje na prvom mjestu, Ferizović je drugi, Šokoš treći, Timo za dvojke na prva tri mjesta. Četvrti je Stevanović sa svojim Kliom, peti Gajić i šesti Žarkić. Ferizović je odustao. Smudi je i dalje prvi, Šopka je na drugom mjestu. Na treće mjesto se probio Gajić. Četvrti je Stevanović, peti Žarkić. Nakon ove trke mali ima bager da se pripremi za uređenje staze. Ga
Bajić napada Šopku, borba za drugo mjesto. Šopka i dalje odoleva napadima. I dalje drži drugu poziciju. Smudi je ubjedljivo na prvom mjestu. Gajić treći. Stevanović na četvrto. Gajić uz male probleme, ipak ostaje za sad na trećem mjestu. Neka se pripremi. Klasa 3, druga grupa, Pedljić Samed, Aleksić Željko, Kahveđić Almir, Jedović Ermin, Petrović Milenko, Tešić Dejan i Rado Đurkanović. Još jednom, naredna trka. Pedljić, Aleksić, Kahveđić, Djedović, Petrović, Tešić i Đurkanović. Pedića u prvoj krivini. Djedović ima okretanje, ali nastavlja trku. Aleksić ponovo problem, ali je još uvijek u trci. Petrović nije otkuda, pojavljuje se na prvom mjestu sa svojim golfom dvojkom. Druga pozicija, Pedić s golfom trojkom. A treće mjesto, Pedić sa Toyota. Đurkanović je četvrti. Dobar drift Đurkana.
Petrović na prvom mjestu, svi ostali učesnici, borba za ostale pozicije. Petrović drugi, Andrejčić treći, Đurkanović trenutno četvrti. Jedović je odustao, trka je nastavljena. Prvi je trenutno Aleksić, Petrović je probio na drugo mjesto, Đurkanović treći i Pešić četvrti.